Svima još jedan put i hvala vam što ste se odazvali ovoj važnoj temi danas, jer u ranom i predškolskom odgoju i obrazovanju postoji niz problema što je rezultat lošeg upravljanja koja sežu preko 20 godina. No danas, mi ćemo danas iznijeti ključne probleme, a to je model financiranja, zaštita prava djeteta i uvjete rada zaposlenih u sustavu. Pohađanje kvalitetnih programa nejednako je raspoređeno, tako da imamo preko 500 jedinica lokalne samouprave od kojih svaki ima svoj proračun, te obrazovanje ovisi o razvijenosti i ulaganju iste, ovisi o volji čelnika i njegovoj socijalnoj svijesti koliko želi zapravo poboljšati sustav obrazovanja u svojoj zajednici. Dok u Francuskoj je 99,50% djece uključeno u programe predškolskog odgoja i obrazovanja, Hrvatska je tu na samome dnu sa samo 56%, a do kraja 2022. godine mi imamo obvezu Europske unije uključivanjem barem 95% djece predškolske dobi, koji naravno nećemo ispuniti. Ali nažalost ovo nije jedini loš statistički pokazatelj za Hrvatsku. Svake godine na listama čekanja ostane minimalno 5000 djece predškolske dobi. Programi predškolskog odgoja i dalje su nepristupačni djeci nezaposlenih roditelja, te djeci iz obitelji nižeg socioekonomskog statusa. Djeca s teškoćama u razvoju i dalje su isključeni iz sustava, dok su darovita djeca zanemarena. Konstantno se diskriminiraju i djeca i roditelji, te se promovira društvena nejednakost. Također imamo i deficitarne i potplaćene odgajatelje koji se jedini ne financiraju iz državnog proračuna, već ovise o dobroj volji jedinica lokalne samouprave, a tako su i razlike u plaćama koje se kreću od 3.900 kuna do 8.000 kuna za isti posao koji obavljaju. Trenutno u jasličkoj vrtičkoj skupini po smjeni radi jedan odgajatelj na oko 25 do 30 djece, ali prema propisu DPS-a je 8 do 10. I time ne samo da je već narušena kvaliteta predškolskog odgoja i obrazovanja, tu se zapravo dan svodi na preživljavanje i očuvanje zdravoga razuma nakon radnoga vremena, pitajući se da li su djeca stigla doma u komadu i to bez ozljeda. U drugim zemljama Europske unije imate jednog odgajatelja na oko 9 djece, a mi imamo jednog na minimalno 25. Nedostaje 5000 odgajatelja, a nedostatak stručnog kadra je problem koji je već 20 godina i nitko se ne pita zašto nam nedostaje ljudi, zašto ljudi nisu u struci, zašto naši odgajatelji rade recimo u turizmu nekim drugim zanimanjima. Pa problem je taj što naši odgajatelji već godinama rade na kratkim ugovorima, što je potpuno u suprotnosti zakona o radu, čak rade za istoga poslodavca na istim poslovima, jer postoji to neko čudno tumačenje zakona, nema sudske prakse vezano za to. Tako naši odgajatelji su u konstantnom prekarnom radu, nemaju sigurnost zapošljavanja i nikad ne znaju koliko će plaću dobiti za taj mjesec. I to naravno da odbija ljude i da ljudi ne žele raditi ovaj posao, a i kad vidimo u kakvim uvjetima moraju raditi, meni ne čudi činjenica da skoro nitko ni ne želi raditi u ustanovi. Dok je cjelokupna struka na klimavim nogama, kao odgovor na tu problematiku vladajući su odgovorili zapošljavanjem neadekvatnog stručnog kadra i to učitelja koji se nisu obrazovali za to, jer ne poznaju razvojne potrebe djece predškolske dobi, niti su educirani u potrebnim područjima, ali unatoč svemu tome oni imaju 2000 kuna veću plaću od samih odgajatelja, što je nepravedno. Također i postoji problem i oko pomoćnog osoblja u vrtićima, kojima je plaća 3750 kuna. A opis posla je da čiste sve prostorije vrtića, pripremaju doručak, ručak, užine, servisiraju, poslužuju, pomažu pri hranjenju djece, pri oblačenju djece, obavljaju i administrativne poslove. A ja vas evo pitam, da li bi vi sve te poslove radili za tu plaću? Ja pretpostavljam da ne bi. A kad čujete što sve rade zaposleni u sustavu, jasno je da sustav bez njih ne bi bio održiv. I očito je da u našim vrtićima ne rade ljudi, nego rade supermeni. Ali ova vlada ne zna i ne želi cijeniti te super ljude.
I umjesto da se motivira i da se stimulira njihov rad, objavljen je evo prvi javni poziv u sklopu MPO-a koji kasni minimalno pola godine, koji će u najbolju ruku biti realiziran tek 2027. godine, ali se planira isključivo gradnja, dogradnja i rekonstrukcija objekata. Ova vlada odlučila je ulagati u zidove, a ne u ljude. I ukoliko vlada ne otvori oči i ukoliko ne bude se potrudila da se poboljša ovakav sustav, ja se bojim da ćemo uskoro pasti na to da će nam djecu čuvati zidovi, duhovi, a ne zaposleni. I umjesto da težimo nad standardu, naša djeca, zaposleni u sustavu, nemaju ni standard koji im je država dužna omogućiti. Svako dijete zaslužuje vrtić kao sigurno i poticajno okruženje za učenje i razvoj. Sigurnost i kvaliteta moraju biti imperativ. Ja danas progovaram prije svega kao roditelj, ali i u ime svih roditelja. I molim vladu da prestanu zanemarivati našu djecu, diskriminirati našu djecu, da povedu brigu o našoj djeci, da zaštite našu djecu i omoguće dostojanstvenije uvjete rada zaposlenima, jer ono što je nama potrebno, što je nama svima potrebno, je kvalitetan sustav koji daje zadovoljno dijete, zadovoljnog roditelja i zadovoljnog radnika. I molim vas, imajmo to svi na umu i sutra podržimo prosvjed svih zaposlenih u predškolskom odgoju i obrazovanju.